Ovo je meditacija za otpuštanje krivice i pružanja oprosta sebi i drugima. Cilj ove meditacije je postepeno prihvaćati prošlost koja nas je povrijedila, te udah po udah otpuštati svaki emocionalni teret koji predugo zadržavamo u sebi, a sada smo spremni otpustiti ih. Udobno se smjestite, sjednite ili lezite i prepustite se da sljedećih 10 minuta zaronite u dubinu sebe kako biste napravili put i oslobodili iz svog tijela sve ono što vam više ne pripada. Duboko udahnite kroz nos i izdahnite kroz usta. Učinite to još 2 puta. Sada kada ste unijeli novu dozu kisika u sebe i osjetili koliko par laganih svjesnih izdaha donosi momentalno rasterećenje tijelu, opuštenost u licu, u ramenima, kako širi prostor oko srca, sada poučeni tim iskustvom, dozvolite sebi da postavite namjeru kako ćete kroz današnju meditaciju otpustiti jedan dio emocionalnog tereta i svog bića i obratite pozornost na krivicu koju osjećate. Bilo da se radi da sebe krivite za nešto što ste napravili, da osjećate krivnju za nešto što ste željeli, a niste napravili, za nešto što očekujete od sebe da morate napraviti, a još uvijek niste napravili, prepoznajte krivicu u svome tijelu. Sjetite se događaja koje vežete uz osjećaj krivnje. Primijetite u tijelu gdje se nalazi ta emocija. Kada biste ju trebali smjestiti u neki dio tijela, gdje se ona nalazi? Također pogledajte koje je boje. Kada bi vaša krivnja imala boju, koje bi ona boje bila? Koje veličine i oblika? Dobro promotrite oblik svoje krivnje, boju, veličinu, da li je mala, srednja, velika. Da li se nalazi unutar vašeg tijela ili ga obuzima i izvan njega. Provjerite da li ta krivnja ima i neke zvukove. Koje su još njezine karakteristike? Vrlo je bitno da osvijestimo emocionalni naboj koji je zaostao u našem tijelu, da ga identificiramo, imenujemo, opišemo, jer kada znamo gdje se nalazi i što je, tada imamo kontrolu nad tim, imamo moć, imamo izbor, imamo slobodu da oslobodimo sebe od te zaglavljene emocije. Sada jednim dubokim udahom na nos napravite put od mjesta gdje se nalazi osjećaj krivice u vašem tijelu skroz do vaših usta,
i tim putem izdahnite krivnju iz sebe. Činite to još dva puta. Duboki udah na nos i putem koji ste napravili gledajte kako izdišete krivnju iz sebe. Još jedan put. Duboki udah i polaganim, dugim, nježnim izdahom ispratite krivicu iz svog bića i pustite ju u beskonačnost univerzuma. Položite svoje ruke na srce i oslobođeni ove krivice umno ili na glas izgovorite sljedeće riječi. Ja se oslobađam svoje krivnje. Ja se oslobađam težine svoje prošlosti. Ja preuzimam odgovornost za ono kako se osjećam sada. Ja dozvoljavam sebi da budem opuštena i rasterećena duša sada. Ono što se dogodilo u prošlosti ostavljam u prošlosti. Ono što će se dogoditi u budućnosti ostavljam budućnosti. Sadašnji trenutak je izvor moje moći i sva prošla iskustva koja su se zbila prije ovog trenutka služila su tome da me učine točno ovakvom dušom kakva sam danas. U prošlosti su doživljeni mnogi trenuci u kojima sam osjetila nelagodu, u kojima sam osjetila krivnju, u kojima sam bila povrijeđena i događaji za koje mi je bilo teško pronaći oprost. No danas znam da oprost ne dajem drugima, već ga darujem sebi. Oprost je dozvola da se danas osjećam sigurno i rasterećeno. Oprost je moja svijest da sve što se dogodilo u mom prijašnjem životnom iskustvu je bilo nužno za širenje moje svijesti i za bogaćenje životnog iskustva. Istina, mnogo puta sam bila povrijeđena, no iz svake te povrede spoznala sam lekcije. Učila sam o međuljudskim odnosima. Učila sam o sebi i o svojim granicama. Učila sam kako je to kada se ne zauzimam za sebe, a kako je to kada se zauzimam. Učila sam kako je to kada dozvolim ljudima da prelaze preko mojih vrijednosti i granica, i učila sam kako je to kada se zauzmem za sebe i kada bez obzira na strah izrazim točno ono što jesam i što osjećam. Moja prošlost je moj kalup koji me oblikovao u ovu verziju sebe koja je toliko velika i moćna da u svakom trenutku može otpustiti onaj dio sebe koji više ne pripada i da može stvoriti novo, zdravo, iscijeljeno mjesto u sebi koje je spremno za ljubav, svjetlost i nova iskustva. Ja imam pravo biti cijela. Ja imam pravo
biti iscijeljeno. Ja imam pravo svakodnevno davati oprost sebi, a iz oprosta sebi sposobna sam pružati oprost drugima. Danas znam da drugi čine samo onoliko koliko su svjesni. Ja sam prije bila nesvjesna i činila sam stvari koje su povrjeđivale mene samu i druge. Danas, kada je moja svijest šira i kada je moje životno iskustvo bogatije, danas dozvoljavam sebi i drugima pružiti veću dozu prihvaćanja događaja da su bili onakvi kakvi su bili. Spremna sam pružiti veću dozu razumijevanja zato sam sposobna vidjeti širu perspektivu. Danas uočavam kako su se najteži životni trenuci odrazili na mene pozitivno, jer su mi pokazali moje sposobnosti i talente. Najteže životne situacije su mi pokazale koliko sam moćna i sposobna izrasti iznad njih. Moja prošlost nema moć nada mnom. Moja moć je sada u ovom sadašnjem trenutku. Iako postoji još toga što je u meni i što je spremno biti iscijeljeno, današnjim posvećenim vremenom sebi i ovom namjerom otpustila sam veliki kamen, veliki teret iz svog emocionalnog bića i spremna sam to činiti iznova i iznova dokle u potpunosti ne presjećem sve veze sa utezima iz prošlosti. Novi dan mi pruža novu priliku, nova meditacija mi pruža novu priliku za mir. Nova meditacija za otpuštanje krivice pruža mi mogućnost da još više razumijem sebe, da još više vrednujem svoju prošlost i teška emocionalna iskustva, te da širim razumijevanje i prihvaćanje kako prema sebi, tako i prema drugima. Moj jedini cilj je osjećaj mira i sigurnosti u svom srcu koje se nalazi ispod mojih dlanova i u ovom trenutku tu ga i osjećam. Sada znam da nježnošću prema sebi stavljam nježan pokrivač i na svoju prošlost. Nježno pokrivam sve događaje koje pripadaju prošlosti i ostavljam ih da na miru počivaju tamo. Ja sam sada mirna, rasterećena krivnje prema sebi, prema drugima. Osjećam kako se oprost kao poklon rastvara u novu, veću dozu ljubavi, svjetlosti i zahvalnosti. Zahvalna sam sebi na svojoj moći i uzvišenosti da te tamne, bolne i stare događaje pretvorim u svjetlo, pretvorim u svoju moć, pretvorim u svoje iskustvo i u svoju mudrost. Svako moje iskustvo moje je gorivo za uspješniju, radosniju i ispunjeniju budućnost. Osjećam se samopouzdano što imam ovakav alat u kojem mogu rasteretiti sebe kad god to poželim. Hvala prošloj meni, hvala sadašnjoj meni i hvala budućoj meni. Volim se, volim svoju prošlost, volim svoju sadašnjost, volim svoju budućnost. Opraštam svima,
Opraštam sebi, opraštam zbog sebe. To je moja moć. Hvala. Duboko udahnite na nos i izdahnite dugo, dugo, dugo. Ponovite to još dva puta. Hvala vam što ste se prepustili ovoj nevjerojatno moćnoj meditaciji, što ste se usudili otvoriti svoje srce, zaroniti u prošla iskustva i hrabro ih izvući na površinu i ispustiti u svjetlost. Budite ponosni na sebe, uživajte u svom rasterećenju i postignuću, te ponovite ovu meditaciju kad god osjetite da vas prošlo zaokuplja, da vam stvara teret, da vam osjećaj krivnje onemogućava da uživate u radosti sadašnjeg trenutka i u rasterećenom i sigurnom planiranju vaše budućnosti. Volim vas, vaša Romana.